što smo se umakli prema ovam? Malo da mi je svjetlo. Meni se dobro. Možemo? Samo sekundu. Sve mi prolazi. Ne prolazi vam sve, to ćemo mi odlučiti. Ali evo, izvolite, hvala na čekaj. Ja vama, da je zahvalim. Evo, poštovane kolegice i kolege, nakon sjednice predsjedništva slijedi izjava predsjednika Andreja Plenkovića. Dobro, dobar dan, evo, još jedna sjednica predsjedništva i cijeloga našega kluba u Hrvatskom saboru, priprema četvrtoga, odnosno petoga paketa mjera vlade, kako bismo spriječili inflatorne pritiske, pomogli najugroženijima u hrvatskom društvu. Prije toga smo imali sastanak parlamentarne većine, prvi nakon ljetne stanke. Cijela parlamentarna većina podržala je predloženi paket mjera, predsjedništvo stranke podržalo paket mjera. Održali smo i prvi sastanak sa predsjednikom zajednice županija, predsjednikom udruge gradova, predsjednikom zajednice općina. Svi su oni to podržali, tako da ćemo u sljedeća 2-3 dana finalizirati ovaj paket, održati još konzultacije sa socijalnim partnerima, sa predstavnicima umirovljenika i po uobičajenoj praksi to predstaviti na vladi u četvrtak. To je ono što je danas bilo najvažnije. Razgovarali smo i o drugim temama koje su bile aktualne proteklih dana. U svakom slučaju, kao što sam rekao, cijela ova dinamika nakon ljetne stanke ide upravo onako kako smo htjeli i planirali. Prvo, zakon o izbornim jedinicama, drugo, aneks nacionalnog plana oporavka i otpornosti, treće, paket poreznih zakona i poreznih izmjena i sada cijeli paket mjera, dakle poruka hrvatske vlade, hrvatskim građanima, brinemo o tome kako da plaće budu veće poreznim izmjenama i brinemo o tome kako da u kontekstu inflatornih pritisaka pomognemo i hrvatskim građanima i hrvatskom gospodarstvu. Detalje ovih novih mjera ja ću naravno predstaviti zajedno s ministrima u četvrtak na vladi i to je ono što mi se čini najbitnije. Što se tiče stranačkih aktivnosti, mi smo danas za jedan sljedeći period po zadnji put ovdje u ovoj zgradi, zgrada kreće u obnovu i preselit ćemo se u Undulićevu, tako da ćemo presice od idućeg ponedjeljka imati u zgradi gdje je gradski HDZ, tako da imamo i tu tehničku promjenu oko koje također treba voditi računa. Evo, to je ovo što mi se čini da je najvažnije. Sve ovo drugo što smo radili u proteklo vrijeme, mislim da nema potrebe ponavljati, jer to sam već sve više puta kazao. Možete li nam konkretnije reći hoće li veliki poduzetnici biti izbačeni iz mjera? Vaš kolega Butković je rekao otprilike da se mjere više neće na njih odnositi, ali da je vlada spremna uskočiti ako bude potrebno. Ja ću predstaviti cijeli paket u četvrtak i mislim da je to najvažnije. Ovo što je rekao Butković nije ništa krivo. Sutra je sastanak u Ministarstvu gospodarstva sa trgovcima snižavanje cijena proizvoda. Kojom broju proizvoda bi se trebalo razmišljati? Pa dobro, ja ne znam zašto izlaze neke stvari koje su neprecizne i netočne tijekom zadnjih sastanaka. Sutra će biti sastanci u Ministarstvu gospodarstva sa čelnim ljudima najvećih trgovačkih lanaca. Dakle, mi želimo da se i s njihove strane naprave potezi koji će omogućiti da onima koji možda ne moraju ići na godišnji odmor na najskuplje destinacije, možda ne moraju ići na ručak u najskuplje restorane, ali svi moramo ići u dućan i moramo kupiti one temeljne proizvode koji su dio košarice i upravo je u tom kontekstu ključ tog napora i tih razgovora sutra sa trgovačkim lancima koji su u biti nevezani od ovoga paketa. Vlada donosi jedne mjere. Ovo je dijalog koji treba omogućiti da cijene onih proizvoda koje su rasle, a rasle su ne zbog uvođenja eura, kao što neki lažno žele prezentirati u hrvatskoj javnosti, nego jednostavno zato što su cijene se digle nevezano od uvođenja eura u Hrvatskoj. Pa ću još malo više riječi o tome. O tome ćemo vas izvijestiti u četvrtak. Znači, iz Hrvatskog udruženja poslodavaca i Hrvatske gospodarske komore a priori su protiv bilo kakvog smanjivanja cijena. Kažu da naprosto nema prostora. Kako ih mislite u to uvjeriti da odgovore na granicu? Pa obavit će se razgovori s njima. Imamo mi puno mehanizama. Tu u prvenčnoj konačnici i lani smo donosili određene mehanizme koje vidim da u oporbi otkrivaju danas kao da ih nije bilo. Mislim, spremno na njihov odbor?
s Franom Barbarićem. Ja sam imao sad priliku susret se s njim, nije baš bio voljan pričati sa mnom, pričali s vama. Pa bio je na sastancima HEP jako važan u kontekstu cijelog donošenja paketa u energetskoj krizi, tako da su nam bili važni podaci HEP-a da bismo kalibrirali mjere. A jeste li pričali o krivici za izgubljenih 14,8 miliona eura? Ne, nismo sada razgovarali o tome, sad radimo paket mjera. Ja vas pitam, ste li s njim pričali? Završila analiza koju ste radili. Pa gledajte, ja ponovo ću vam samo reći sljedeće. Sve odluke koje ćemo mi donositi bit će naše odluke, neće biti sprovocirane ni oporbom, ni medijima, ni bilo čime, i kad nam bude važno da se s time bavimo, bavit ćemo se. Nije sprovociranje odluka, nego pozivanje na odgovornost. Dakle, vi ste premijer koji bi trebao ustanoviti tko je odgovoran za to. Dobro, imate li još nešto? Pa jeste li ustanovili? Molim? Treba li javni sit sad znati čije odgovornost? Ne, mislim da javnost jako dobro zna da im je zahvaljujući odlukama vlade, cijena plina bila višestruko jeftinija, sad već godinu i pol dana, da im je višestruko jeftinija cijena struje, da se to ne događa po nekakvoj stihiji. Vidjet ćete u četvrtak grafove koje će vam prikazati gdje su hrvatska kućanstva kad je riječ o cijeni plina i gdje su hrvatska kućanstva kad je riječ o cijeni struje u usporedbi s drugim članicama Europske unije. Znao 2019. da će izbit afrička svinjska kuga 2023. I isto sam znao 2017. kad je Ministarstvo poljoprivrede nakon javnog procesa nabave stupilo ugovorni odnos sa tom kompanijom, da će Grlić bit ministar 2019. jer će prije toga Stier sam otići sa mjesta ministra vanjskih poslova, jer ćemo Mariju Pečinović-Burić uspjeti zavrat kao glavnu tajnicu Vijeća Europe. Dakle, ja sam 2017. kad je tada Ministarstvo poljoprivrede, kojeg nije vodila Marija Vučković, sklopilo ugovor s Agroproteinkom, bio toliko vidovit da sam znao da će dvoje ministara vanjskih poslova ići raditi nešto drugo, jedan u Sabor, drugi u Vijeće Europe, da ćemo zvati Grlića nazad iz Njemačke, i još sam znao da će 2023. biti afrička svinjska kuga. Dakle, te konstrukcije koje su, ja sam sad raspitivao, pitao sam Marka odakle to u eteru, pa sam shvatio da su to tamo ubacili ovi sitneš politička iz istoka Slavonije, je toliko bezvezna, bespredmetna, smiješna, groteskna, da mi je malo smiješno da vi kao jedan vrhunski novinar koji sve zna, me to čak danas i pita. Hvala vam na komplimentu, ali taj ugovor je potpisan 2023. kada je Grlić Radman bio ministar, odnosno zbrinjavanje 17. se... 17. Da, ali zbrinjavanje se odvija 2023. Je, zato što nemamo puno takvih firmi. Raspite. U povjerenstvu kažu da on nije prijavio da radi sa ministarstvom, da ta tvrtka radi sa ministarstvom poljoprivrede. Pa ne radi on tamo, on je ministar vanjskih poslova. Njegova obitelj je vlasnik. Županijske bolnice idu pod ingerenciju države od nove godine. Zašto mislite da je to bolja opcija nego ova sadašnja? I što kažete na najave grada Zagreba da bi mogli tražiti ocjenu ustavnosti od Ustavnog suda, vezano za tu odluku? Nek traži. Pa to je zakon koji smo donijeli prije ne znam koliko mjeseci, normalno razdoblje, dakle dok se prilagodi, da stvar ide od 1. siječnja. Ja mislim da je to dobro i ovako i nakon novce za sve te županije daje država, pa je logično valjda da ima i određena upravljačka prava, neće to biti na uštrb niti grada Zagreba, niti županijskih bolnica, niti će ih iko odnijeti u neku drugu zemlju, u neku drugu županiju. Biće tamo, samo se od ovoga očekuje učinkovitije upravljanje, osobito procesi nabavljanja gdje se može puno uštediti. Spomenuli ste obnovu ove zgrade, koliko će ona koštati, kako konačno se financira? Pa zgrada je bila osigurana. Koliko će obnova koštati? Ne znam sad to na pamet, to ćemo zamoliti glavnog tajnika da da jednu informaciju, trajat će taj proces sigurno godinu dana i mislim da je u redu da se zgrada obnovi, oštećena je dosta, to se možda ovdje gdje ste vi sada ne vidi, ali na gornjim katovima potres je ostavio posljedice kao mnogim drugim zgradama u centru grada. Peđa Grbin u subotu je službeno istaknut iz redova SDP-a kao premijerski kandidat. Na nekakvoj osobnoj razini, kolikom konkurencijom vi njega doživljavate? Na nikakvoj osobnoj razini, izbori su još daleko. Ono što mislim da je sjajno, sjajno mi je overtirao u kampanju sa štrikom oko vrata. Ja mislim da na taj način stavljen okvir za kampanju SDP-a i da će sad sigurno biti još jači nego što su trebali. Imate li još nešto? Hvala. Vidite da sve prolazi. Jagra proteinka.